prije ovog sastanka malo o toj stvari. Mi smo dali jedno priopćenje, znači gdje se pozivamo na zakonitost. Naime, grad je sukladno zakonu naplatio komunalni doprinos od HAC-a za izgradnju ove dionice autoceste koja prolazi kroz područje grada Gospića. HAC se sad žali upravnom sudu, to je jedna pravna procedura gdje imamo i pravnih argumenata i mi i HAC. Ja vjerujem da ćemo u okviru zakona, da će grad Gospić izboriti svoja prava, ali ovdje je naglašavam da mi od naplate svojih potraživanja, bio to komunalni doprinos, naknada, bilo što, nećemo odustati jer to nam i zakon nalaže i nalaže nam zakon zdravog i logičnog poslovanja, kao što je vam je poznato, kad se donese proračun, sukladno zakonu morate naplatiti sva svoja potraživanja. Sad dajemo priču oko toga da li se može u to vrijeme dobiti građevinska dozvola bez komunalnog doprinosa, već kako je to išlo. Mi smatramo da je doprinos naplaćen sukladno zakonu i koristit ćemo dalje sva pravna sredstva da zaštitimo svoj interes. Hvala. Zainteresiranost široke javnosti za naplatu komunalnog doprinosa od strane grada Gospića i niz drugih općina, znači nije samo grad Gospića, nego od poteza dionice od Ogulina pa sve dole do Posedare, mogli ste vidjeti da su sve jedinice lokalne samouprave sukladno svoje obaveze i zakonu pristupuje naplati komunalnog doprinosa. Ali ovdje se postavlja jedno dodatno pitanje od svih medija koji su objavili da je grad Gospić naplatio i da je u prvom postupku na Višem upravnom sudu poništena ta odluka, gdje će da kako grad Gospić koristi dane pravne lijekove. Ljudi su pitanje i građevinska dozvola, odnosno uporabna dozvola autocesta. Da li su toga svjesni i gospodin Stanić, predsjednik sindikata Hrvatskih autocesta, kad se spominju takve stvari, jer svi su obavezni i kod izdavanja građevinske dozvole dostaviti jedinicama lokalne samouprave dokumentaciju koja nije uručena gradu Gospiću i znači nakon uporabne dozvole, ukoliko nisu plaćene sve obaveze, bilo to pravne, bilo to privatne, a poglavito se ovdje radilo izgradnje autoceste, dionice o kojoj se govori. To bi bilo dakako ostvarivo i mi ne bi primijenili taj institut naplate komunalnog doprinosa da je Vlada Republike Hrvatske mogla, ali nije donesla zakonom da je to od višeg interesa gdje bi se isključila mogućnost naplate komunalnog doprinosa i grad Gospić je postupio svim zakonskim osnovama, odnosno i pravilniku Hrvatskih autocesta gdje su bili obavezni da platiti, odnosno platiti komunalni doprinos. Još jedno prvo je da budemo korektni, da se pristupimo, mi ćemo ponovo zatražiti preko odvjetničkog tima kompletnu dokumentaciju koju nažalost nismo mogli dobiti, nego se je izvršio, evo tu može biti svjedok i pročelnik Pavelić, snimanje postojećeg stanja prolaska dionice kroz područje grada Gospića i vjerujte, i još je sigurno kroz dokumentaciju bi ta naknada trebala biti veća. Pojedinci koji prozivaju i koji koriste u dnevnu politiku ovu situaciju više su nego zlonamjerni, jer govorim, radi se o jednom povijesnom projektu za Republiku Hrvatsku kao što je autocesta, koja ne samo da znači u razvoju turizma, nego i kompletnog razvoja, znamo što je donesla autocesta u Ličko-senjskoj županiji. Stoga mi držimo da smo bili korektni u tome postupku, a vjerujem da će i ostali zainteresirane stranke i strane biti korektne do daljnjeg završetka ovoga postupka, a ja sam uvjeren da grad Gospić neće biti taj koji će morati vratiti taj iznos, koji je takako utrošen namjenski, jer sredstva iz komunalnog doprinosa su namjenska, ulaganje u komunalnu infrastrukturu i nekakve druge, nije bilo manipulacije sa sredstvima. Znači, demokratskih izbora za gradonačelnike i načelnike na ovim prethodnim izborima, Hrvatska demokratska zajednica je ponovo polučila rezultat i vidimo da su pod lupom natpisa medija i tužbi Hrvatske autocesta ponovo usmjerena prema onim jedinicama gdje je Hrvatska demokratska zajednica na vlasti. Znači, izgleda, nisu uspjeli dobiti povjerenje od građana, nego čine pritiske na jedan način koji stvara pomutnju i kod građana, ali i destabilizacija rada gradskih i općinskih uprava koje se spominju. Ali kao što sam rekao, zakon je na našoj strani i mi idemo dalje u postupak.